Studenti, promijenite svijet svojim idejama. Za početak osmislite nove načine komunikacije u Zagrebačkoj banci. Prilika se pruža ovdje i sada. Odvija se natjecanje za studente Case Study Competition 2012. na kojem sudjeluje i Zagrebačka banka. Poziva vas da riješite poslovni slučaj. Kako društvene medije, od Facebooka do Twittera i svega između, upotrijebiti za bolju komunikaciju banke sa potencijalnim zaposlenicima, studentima i talentima, sa svima koji bi mogli postati dio najuspješnijeg bankarskog tima u Hrvatskoj, ali i za bolju komunikaciju, razmjenu ideja i učenje unutar banke. Natjecanje je izraslo u značajan događaj za studente i za tvrtke koje sudionicima nude rješavanje konkretnog poslovnog slučaja. Zagrebačka banka predstavila je studentima svoj poslovni slučaj. Banka je godinama jedan od najpoželjnijih poslodavaca u Hrvatskoj, među ostalim i zbog toga što posebnu pažnju pridaje učenju i razvoju zaposlenika te mladim ljudima koji sa svojim znanjem iz studentskih klupa tek trebaju doći u svijet biznisa. Budite dio tima koji će najbolje riješiti zadatak dobrom i izvedivom idejom, kako sve koji s bankom komuniciraju povezati preko društvenih mreža. Banka će najbolje nagraditi, a prva 3 tima dobit će i praksu u banci, što može biti početak sjajnih karijera. Uključite se u Case Study Competition 2012. i pokažite što možete.